Ovu današnju slatku priču posvećujemo pčelicama, jer danas se obilježava njihov dan, tako da je ova torta obilježena medom. Evo, napravili smo i od karamela nešto nalik na pčelice, evo one lebde iznad ovog kovača od čokolade, jagoda, evo ih, tu je jedna mala pčelica, pa jedna malo veća, malo su apstraktno izvedene, a sve to u duhu stila umjetnice koja je ovo radila danas popolje. Pa eto, uživamo i dalje u plodovima i vrijednom radu naših pčelica, koje su izvrsni organizatori, izvrsno se dogovaraju bez mobitela, bez WhatsAppa i već tisućljećima su izvor zdravlja. E pa čuvajmo i pčelice. Bog, čao, čao, Bog. That she'd been sitting there and crying over some sad and silly late, late show. And honey, I miss you. And I'm being good. And I'd love to be with you if only I could.